Oni su tu kada najugroženijima treba pomoći. Organiziraju akcije dobrovoljnog darivanja krvi, kroz preventivne programe educiraju, upozoravaju i aktivno djeluju. Što točno sve rade i čime se bave, predstavljaju od 8. do 15. svibnja kroz tjedan Crvenog križa. Imamo brojne aktivnosti. Od toga da imamo akciju prikupljanja hrane u Kauflandu i na gradskoj tržnici od 8. do 11. lipnja. Jednako tako suradnju sa školama, s nastavnicima, stručnjacima, povjerenicima Crvenog križa u općinama. Jedna od edukativnih akcija bila je predavanje za nastavnike u osnovnim i srednjim školama. Predavač je bio Karlo Matuško, a tema rad savjetovališta za prevenciju ovisnosti i obiteljsko savjetovalište. U savjetovalište mogu doći svi koji imaju određene poteškoće u obitelji i individualno sami sa sobom. Savjetovalište radi od 2005. u početnom nekom obliku, od 2011. radi ovako kako je to danas. Termini su u savjetovalištu srijedom od 17 do 19 sati. A srijedom su i akcije darivanja krvi u Starčevićevoj 13. Gotovo sve su uspješne, a takva je bila i ovo. Jer je bilo preko 80 darivanja, što je za naše društvo doista ispunjenje našeg plana, jer po akciji otprilike planiramo svaki put minimalno 80 davanja. Kada je zdravlje u pitanju, Crveni križ s ciljem promicanja zdravog života i prevencije bolesti provodi i brojne preventivne zdravstvene programe. Poznata aktivnost koju radimo, pogotovo za naše starije sugrađane, je mjerenje tlaka i šećera koje ćemo raditi na gradskoj tržnici 11. svibnja. Pa evo, pozivam sve koji to još do sad nisu ili nisu išli liječniku da iskoriste tu priliku taj dan. A svaki dan prilika je za postati volonter Crvenog križa ili biti donator svima koji trebaju pomoć zajednice. Za Crveni križ najviše čujemo kada su u pitanju krizne situacije. Skrbili su za prognanike i izbjeglice, a svoju humanitarnu zadaću ispunili i za vrijeme poplava u Slavoniji 2014. godine. Danas gradsko društvo u Slavonskom Brodu i 16 općina skrbi za oko 3.500 sugrađana kroz donacije hrane i odjeće i poručuju svatko može biti volonter ili donator Crvenog križa. Pa evo, svi vi koji imate za nešto darivati Hrvatskom Crvenom križu, darujte ili vrijeme kao volonteri, ili stručnjaci, ili nešto od sebe.